koji su lansirali u jednom trenutku naše razmišljanja prema nečem što smo se svi poželjeli, čega bi možda mogli postati jednog dana dionici, no međutim, realna, ona stvarna situacija u Republici Hrvatskoj ipak malo drugačija. Svi smo mi toga svjesni, ali ja ću se usuditi reći na neke stvari se jednostavno ne želim pripremiti. Bio sam na Habarovoj konferenciji ovdje 2009. godine. Rečenica koju sam tada izrekao bila je: dolazi nam perspektiva i bespovratna sredstva kroz europske fondove, pripremimo se. Koliko smo se pripremili, činjenica je da 10 godina nakon toga, 2018. godine, efekt povlačenja i investicija kroz te bespovratne potpore još nije dosegnuo 50%. Isto sam tako 2006. godine, upravo na ovoj konferenciji, rekao: trebamo promijeniti filozofiju. Dakle, ne može više poduzetnik čekati da mu država stvori kvalitetnu hranu. Jer to ne rade niti Austrijanci, niti Njemci, niti cijeli zapadni svijet. Postali su ljudi svjesni da i poduzetnički realni sektor treba participirati u stvaranju sebi potrebite radne snage i u to se uključuju. Ja pozivam sve nas zajedno, ne da živimo u uvjerenju da kad prebacimo lopticu iz dvorišta u dvorište, osjećamo jednu kratku zadovoljštinu. Dobro je rekao kolega Vojčić, sve to jednog dana dođe na naplatu. Dobro je rekla kolegica Derinja, svi oni problemi koji se u ovoj vladi nisu htjeli staviti pod tepih, stavljeni su na stol i s njima se sad bavimo. I u takvoj atmosferi imamo relativno stabilan gospodarski rast od blizu 3%. Jesmo li u ovom trenutku negdje na začinu? Jesmo. Trebamo li radikalnije mjere da bi iskoračili? Trebamo. Da li nam stanovništvo pada? Da li nam u ovom trenutku prva godina u kojoj raste zaposlenost stvara veći volumen onih koji će privređivati i puniti državni proračun? Da. Kad gledamo izoliranu mirovinsku reformu, ona je takva kakva je. Kad gledamo izolirano poreznu reformu, ona je takva kakva je. Kad gledamo izolirano investicije, one su takve kakve jesu. Kad gledamo intelektualni potencijal Republike Hrvatske, on je takav kakav je. Što se dogodi kada umrežimo i sustavno analiziramo ove dionike i isprepleteno utjecaj jednoga na drugi ili doprinos jedno drugo? Prije nego krenem čitati ovaj govor koji smo pripremili da bi vam predstavio što se to nudi mjerama vlade unutar onog okvira za kojih mi smatramo da je moguće, jedan vrlo plastični prikaz. Uz toliko kritika da li je nužno nešto u poreznom sustavu mijenjati i na koji način, došli smo do situacije gdje vam kolega Marić, a svi smo to prešutili, ističe brojku onih koji u ovom trenutku ne plaćaju porez. Svi ste vi svjesni zbog čega to da. Zbog toga jer je neto osobni dohodak toliko nizak i mali da uopće ne ulazi u porezne škare i ne stvara poreznu obvezu. Kada to preslikamo na nove investicije koje Hrvatska želi, da li Hrvatska želi baš svaku investiciju? Da li Hrvatska želi kroz takvu investiciju otvaranje baš svakog ili bilo kakvog radnog mjesta? Da li o tome odlučuje centralna država ili smo isprepleteni kroz zakonodavni okvir i u ingerenciji lokalne države? Tko stvara uvjete u koje ili na koje će doći investicije? Uz razno razne državne potpore, lokalno. Tko su danas ljudi koji vode lokalnu državu? Načelnici, gradonačelnici i župani. Da li u ovom trenutku ja kao ministar gospodarstva imam ingerenciju županu, gradonačelniku ili načelniku sugerirati koga pušta u poduzetničku zonu, a koga ne? Poštovani dame i gospodo, uz sve ove grafove
uz sve ove statistike, uz sve ove brojke, kada ogolimo problem i velimo car je gol, onda sve to skupa ovisi samo o nama. Nitko nije kreator gospodarske politike na prostoru Republike Hrvatske, već sinergija lokalne i centralne države. Sinergija akademske i realne poduzetničke zajednice. Jednog lijepog dana ovdje će u naslovu kao SF priča pisati sinergija svih dionika i gospodarski rast će biti 7%. Do tada, svi mi skupa, to samo možemo sanjati. Dakle, kod nas u Ministarstvu gospodarstva, matematika vam je vrlo jednostavna. Koliki treba investicijski potencijal ili investicijski volumen da bi se dogodio gospodarski rast od 5 ili 5,5%? Efektom Zavoda za statistiku otprilike 55 milijardi. Kako si mi to želimo gospodarski rast od 5,5% ako je cjelokupna država, uključivo realni sektor, uključivo lokalnu i centralnu državu, u ovom trenutku spremna investicijski podržati taj doprinos sa manje od 30 milijardi. Sjednite na jutarnjoj kavi za stol, stavite iz različitih registara ovakve brojke na list papira i vidjet ćete. Naučna je fantastika ili jeste priča investicijski potencijal Republike Hrvatske 55 milijardi. Ali mi si potrebno želimo gospodarski rast na 5,5%. S kime to možemo napraviti? Vidjeli ste trend povećanja zapošljavanja. Da li tih 55.000 novo zaposlenih ima određeni doprinos rastu GDP-a, odnosno rastu poreznih uplata u državni proračun, da bi se onda kroz input državnog proračuna u mirovinskom sustavu mogao pojaviti barem dio od onog nedostatka od 17 milijardi kuna koje država mora nadomjestiti da bi se i ovakve mirovine na kraju mjeseca mogle isplatiti. Na čemu temeljimo gospodarski rast? Onaj zeleni veliki stupac bio je osobna potrošnja. Nešto malo manje investicije, nešto malo manje inovacije. Vi ćete priupitati mene, ali isto tako ja i pitam vas. Gdje je nastaje inovacija? U turističkoj djelatnosti. U long poslovima gdje vam kompletni nacrt, materijal i sve to skupa stigne na stol kroz računalo, a vi ste ti koji morate taj posao raditi. Long posao raditi. U koeficijentu industrijske proizvodnje vrlo jasno piše koji su to parametri, koje to brojke u metodologiji izračuna ulaze u izračun tog koeficijenta. Ništa od onog što ne generira novi proizvod. Ništa od onog što kroz inovaciju ne generira novi proizvod. Dakle, gospodo, nemojmo parcijalno, partikularno osmišljavati i željeti neke efekte za koje znamo da već u metodologiji osmišljavanja oni postaju nemoguće. Zašto velim da nam u nekim stvarima trebaju radikalne pomoći? Dakle, uz poreznu reformu koja je svima uho ušla u dvoumljenju da li linearnim smanjenjem 1% kod poena naglasiti da se nešto u porezima zbiva, dakle smanjenjem PDV-a, ili sektorski u neke stvari drastičnim smanjenjem smanjiti trošak života u Republici Hrvatskoj, to je bila odluka. Odlučili smo jedno. I to ćemo početi provoditi. Ovo je drugi po redu iskorak u smanjenju poreznog opterećenja. I istog trenutka kada kolega Marić sutra krene braniti ove izmjene i dopune zakona, već kolege koje su metodološki pristupile izradama ovog zakona osmišljavaju i projiciraju što nam nosi sljedeća godina i na koji način porezna opterećenja možemo rasterećenja možemo pripremiti za 2020. godinu.
Ministarstvo gospodarstva bez bilo kakve marketinške pomne je predlagalo, i kolega Marić se s time složio, da stipendije više ne ulaze u doprinos poreznom opterećenju. Istog trenutka kad smo saznali i spoznali da smo usuglasili stav, Ministarstvo gospodarstva u raspisanom natječaju koji ide van za mjesec dana, stipendije za srednje strukovno obrazovanje sa 9 diže na 18.000 kuna. U transformaciji i sinergiji naših promišljenja i promišljenja Ministarstva znanosti, želja nam je da na prostor Hrvatske što je prije moguće dođe, ali i saživi takozvani austrijski model. Zašto smo odredili da to baš bude austrijski model? Pa ja sam pomno pratio slajdove kolege Vujčića i ta Austrija je na svakom slajdu 4 koraka ispred nas. Dakle, možemo imati još jednu reformu školstva koja će trajati 5 godina, pa ćemo zaključiti da nismo uspjeli i opet ćemo se vratiti na početku. Ili ćemo preuzeti model koji u jednom dijelu zapadne Europe funkcionira i već 30 godina daje rezultate, u kojem oni koji stvaraju upisne kvote, njih definiraju temeljem potreba tržišta rada. Oni koji stvaraju zakonodavni okvir, slažu ga upravo u sinergiji i Ministarstva gospodarstva, i Ministarstva znanosti, i lokalne samouprave, ali i poduzetnici. Ali i poduzetnici koji točno znaju kako definirati poslovnu politiku u 2019. imaju perspektivu kakva će im radna snaga u toj 2019. trebati. Kako trenutno imaju, a kako će na tržištu to trebati. E pa u tom tripartitnom odnosu ili u tom četveropartitnom odnosu je i odgovornost da tržište rada, odnosno obrazovni sustav, prilagodimo upravo onim potrebama kakve tržište rada treba. Jesmo li mi to u stanju napraviti kroz noć? Nismo. Možemo li prve efekte imati za 3 do 5 godina? Možemo. Imamo li hrabrosti ući u taj projekt? Dakle, ja u ovom trenutku kroz zakonodavni okvir stvaram upravo takve pretpostavke. Ali tražim odgovor. Tražim odgovor i tražim doprinos. I lokalne zajednice, i Ministarstva znanosti, ali i realno poduzetničkog sektora. Svi oni natječaji koji su se počeli raspisivati mojim dolaskom na Ministarstvo gospodarstva, su identifikacija što realno poduzetničkom sektoru treba. I pogreške koje smo napravili, ja se nadam da smo od njih nešto i naučili, neće nam se ponavljati. Dakle, ako postoji identifikacija da kroz uvođenje novih tehnologija hrvatskim poduzetnicima trebaju informacijske i komunikacijske tehnologije, da u volumenu zahtjeva ta potreba je na razini 300 ili 400 milijuna kuna, onda nema smisla raspisivati natječaj za koji smo pripremili 10 ili 20 milijuna. Jer ćemo iritirati realni sektor na način da ćemo pisati više objenica nego onih koji ćemo dovesti do kuna. Ja vam govorim o sadašnjosti. Dakle, ovo su temelji koje, ako ne postavimo, perspektive koje su ovdje danas prikazane, biti će samo stvarno slika ili film koji ćemo gledati u nekim čudnim ili drugim režimima. Zakon o poticanju investicija. Nadam se da ste pomno pratili i sa interesom analizirali slajdove industrijske politike i strategije industrijske proizvodnje u Hrvatskoj godinu dana. Slijedom toga i po postotku inovacije smo negdje na zadnjem mjestu.
Slijedom toga na ljestvici e-konkurentnosti smo negdje na zadnjem mjestu. Slijedom toga participacija onih koji danas rade u državnom sektoru u odnosu na one koji danas rade u realnom sektoru je najveća skoro u EU28. Nemojmo se zavaravati svi mi skupa da ne znamo što nam čini. Nakon provedbe ove porezne reforme koja će saživjeti do kraja godine i početi se provoditi s 1.1. Nakon rekonstrukcije mirovinskog sustava, o kojem sam imao želju nešto vam reći, ali samo ću vam baciti bubu u uho sa jednom brojkom. Drugi mirovinski stup u ovom trenutku ima zamrznutih i neefikasno iskoristivih 100 milijardi kuna. A znate o kojoj brojki mi pričamo i želi završetka godine sa brojkom stranih investicija? 2 milijarde eura. To bi bio za nas uspjeh, jer se nikada do sad od 1991. godine nije dogodilo. I bez obzira na relativno malu stopu rasta takvih investicija, ja sam siguran da ćemo mi do kraja godine tu brojku dosegnuti. 2 milijarde eura je 15 milijardi kuna. A to je naš san. A u jednoj drugoj poziciji, u jednom drugom košu, leži 100 milijardi kuna i o njemu se uopće ne usudimo ni potaknuti bilo kakvu razliku. Čemu je trebao služiti drugi stup? Stvaranju doprinosa kroz kvalitetno investiranje, da bi doprinos mirovinama bio što je moguće veći. Dakle, da si mjerio onoga što može pratiti državni proračun i onoga što se kroz investicije ti sredstava može zaraditi, oni koji su se odlučili otići u mirovinu, pa čak i prije vremenu, mogu normalno i realno živjeti. Ali, gospodo, svi smo mi svjesni činjenice. Kod ovako niskih osobnih neto primanja, ja sam siguran, a sigurni ste vi, participacija i apsolutni iznos onog što primaju naši umirovljenici jednostavno ne može biti veći. Istraživanje i razvoj. Dakle, nismo mi ovdje sjeli za stol da bismo u jednom trenutku izmislili toplu vodu. Mi smo se uhvatili u koštac sa jednom drugačijom metodologijom. U analizi onih koji neke stvari rade puno, puno bolje od nas, mi smo počeli preuzimati dobre prakse i iz te Austrije, i iz te Njemačke, i Švicarske, i skandinavskih zemalja, da bismo kroz akcijski plan rasterećenja gospodarstva, od kojeg ja neću moći pobjeći. Dakle, ako sam se ikako mogao odmaknuti i od porezne i od mirovinske reforme, akcijski plan za rasterećenje hrvatskih poduzetnika je u našoj kući, u mojoj kući i moja će biti odgovornost u jednom trenutku kada opet gospođa Derenja ispred poslodavaca i realnog sektora veli da, možda je dobro, ali očekivali smo puno više. I iz tog razloga, u ovoj godini 128 različitih procesa koji će biti pojednostavljeni ili ukinuti, moraju doživjeti jedan radikalni iskorak u 2019. a pripremamo okruglu brojku od takvih 400. Krenuli smo drugačiju metodologiju. Slažem se sa svima vama, a dva moja sugovornika ovdje su izrekla činjenicu da smo prenormirana država, da smo prekomplicirana država i da tih razno razne suglasnosti, uvjerenja, dozvola, licencije i koncesija ima previše. E pa gospodo, kada se odlučimo i ohrabrimo dio tih papira maknuti iz opticaja, u tom trenutku će se prirodno pojaviti višak radnika u državnom sektoru, a slažem se sa danas ovdje izrečenom rečenicom, sad je pravo vrijeme za takvu reformu i sad je pravo vrijeme da one koji će takvom metodologijom biti višak unutar državnog sektora usisa realni sektor i samim time damo doprinos povećanju zapošljavanja. Ono što vas želim uvjeriti,
a pokušat ću to konkretnim zakonodavnim prijedlozima. Imamo isti cilj, imamo istu želju i bez obzira što neki tvrde da sam ja u blagom sukobu sa kolegom Marićem, u svakoj zapadnoevropskoj zemlji to je potpuno prirodno jer svi oni koji žele napredak i doprinos u gospodarstvu nemaju isto mišljenje i viđenje prema onima koji čuvaju stabilnost monetarne politike, koji čuvaju i doprinijeli su po prvi puta u povijesti Hrvatske suficitu državnog proračuna i sve ove dobre brojke koje je iznio kolega Vujčić upravo su rezultat jedne takve odlučne fiskalne politike. Uljanik je teret. Uljanik ne može biti riješen metodologijom kao što smo riješili Agrokor. Ali u ovom trenutku i za Uljanik kao prijetnju otprilike postupnom pojedu rasta GDP-a imamo rješenje, ono će državu koštati, neće biti besplatno, ali rješenje koje mora biti dugoročno i održivo. Želim vam puno poslovnog uspjeha, želim vam nešto što u stvari želim i nama na ministarstvu. Povjerenje centralne države u realni poduzetnički sektor, ali isto tako povjerenje hrvatskih poduzetnika u ovu vladu, jer ponavljam, ovdje smo sa istim ciljem. Nama je želja i zadatak osigurati dugoročno održiv i kvalitetan rast GDP-a i osigurati svakome koji je odlučio živjeti u Hrvatsku boljitak i prosperitet. Hvala vam.